30. studenog 2023. Croatica nije bila samo susretište književnih entuzijasta, već i mjesto koje povezuje kulture i umjetničke izraze s raznih strana panonskog prostora. Ova priredba predstavila je spoj kulture, književnosti i raznolikosti i ponosno je okupila 40-ak sudionika iz Hrvatske, Mađarske, Austrije, Srbije i Bosne i Hercegovine. Program ćemo otvoriti izložbom fotoportreta hrvatskih književnika, dijela zagrebačkog fotografa Miljenka Brezaka, evo koji tu stoji pored mene. Izložba je prilika da dublje zavirimo u lica i priče autora koji nas obogaćuju svojim riječima. Pokušali smo ove godine u suradnji sa Croaticom, Društvom hrvatskih književnika, Zavodom za kulturu vojvođanskih Hrvata, Znanstvenim zavodom Hrvata u Mađarskoj, sa Panonskim institutom. Pokušali smo malo osvježiti program nekim novim sadržajima. Tako se ove godine na okruglom stolu razgovaralo o stanju nakladništva, knjiga i časopisa. Na njemu su sudjelovali Timea Šakan-Škrlin, Croatica, Mirko Čurić, Društvo hrvatskih književnika, Stjepan Blažetin, Znanstveni zavod Hrvata u Mađarskoj, Robert Hajsan, Panonski institut i Milica Klajić-Taradžija, Zornica Nova. Okupljeni su mogli dobiti uvid u izazove s kojima se susreću stvaratelji izdanja na hrvatskom jeziku. Ja sam predstavila Zornicu i Zornicu Novu. To je časopis koji je krenuo 1990. godine i nakon 10 godina dosta pauzirao da bi 2011. nastavio sa životom i to pod imenom Zornica Nova. Govorila sam o tome, govorila sam o suradnicima, o tematici i o tome da je časopis prihvaćen i sa strane autora, a i sa strane čitatelja. Središnji dio programa pripao je predstavljanju znamenite avangardne mađarske pjesnikinje i performerice Katalin Ladig, koja se predstavila svojom fonetskom poezijom. Iz kosti je ubrzo izrasla lijepa bijela ptica, poljetela je i pjevala. Majka me ubi, otac pojede, Mariška mi sestrica, skupila svih koščica. Svileno maramu stavila pod bažgin grom. Svoje književne tekstove budimpeštanskoj publici interpretirali su brojni književnici. Ovi autorski prikazi donose riječ na život na način koji je intiman i duboko osoban, stvarajući spoj između autora i publike. Bukve. Da me ne strah, najrajše bi otišla nekam v šumu, da ni človeka ne. Najlepši bi otišla tam, da je gliboka šuma najglibleša, tam, da je stara šuma najstareša, tam, gde su tičija gnezda najredeša, tam, gde su i rasti najvišeši, tam, gde bi si čovjek mogel leći, a da ga niko mam ne najde ni ne dozove. I tam, gde su bukve najdebleše, da zagrlim jednu i da je dam da i ona mene zagrli. Naslov je Tiho. Otišla je tiho. Nestala je tiho. Preko reda ostadoše riječi teške i opore, ostade pero, samotno, tužno, petrovisko, jer nisi tu. Crna krunica. Frankopanska 62A. Nije više ista. Ime ulice je druga, nebitna. Stan isti, sjenke još ima. Bolesno drvo na prvom balkonu protivi povjetarcu. Nisam išao na posao. Radim, ne radim od kuće. Tmuran glas me tjera da izađem, da vidim, da razumijem što je bilo jutros. Sunce, bez oblaka, kao kad se na more ide. Crni oblaci u duši. Nemir u svemiru, nemir u duši.
Kad će neko više isjeći ovo jednostavno? Izađoh, kako bih vidio ima li još tužnih. Pija na balkonu, na koje izađem samo kada je plus 25. Tjera me nešto, da vidim, da razumijem što je bilo, da ugledam jednu crnu, novu, na grani viseću krunicu. Eli, Eli, zašto azaptani? Meni je to bila stvarno velika čast, kako sam rekao, ali i odgovornost da te svoje pjesme pročitam onako kako to treba među ovakvim ljudima. Kao možda svako piše od svojih malih nogu te neke ljubavne pjesme, možda i neke romane, kratke ili novele, pa pišem od svojih 10 godina, stvarno od malena. Imao sam te neke svoje ljubavne pjesme na početku, ali ajmo reći malo ozbiljnije od kad sam počeo faks. I onda sam počeo se baviti književnošću, tako i sa pisanjem i mogu reći da od svoje 18. godine pišem, ali pišem za sebe. Publika je imala priliku svjedočiti multimedijalnom performansu Vojaž s Matošem, koje je izveo književno-teatarski kružok Hrvatskog kulturnog centra, Bunjevačko kolo i Subotice. Ova predstava vratila nas je u obljetničku godinu velikog Antuna Gustava Matoša, podsjećajući nas na važnost i dubinu književnosti i njegove korijene koji dosežu do našeg Kačmara. Rođen sam u Srijemu, u Tovarniku, 13. lipnja 1873. Dijete ostavjelog 19. i starac 20. još uvijek 19. vijeka. Moj otac Augustin je bio poznati zagrebački učitelj i orguljaš kod Svetog Marka. A moja majka, lijepoga imena Marija, bila je Našičanka iz poznate obitelji Šams, vlasnice ljekarni u Našicama i Petrovaradinu. Ja sam, dakle, Bunjevac porijeklom, Srijemac rodom, a Zagrebčanin odgojena. Književnost kao takva i mi je u srcu, a pogotovo ovaj zadnji dio kada sam slušala Matoševe stihove, što smo morali naučiti još u gimnaziji, Utjehu kose, Nokturno, dakle bilo je zaista jako lijepo, a naravno rado sam slušala i današnje suvremene književnike. Mislim da smo zadovoljni programom, programski sadržaj malo je bilo duže, ali zapravo kada dođemo iz svih ovih zemalja, kada se okupimo ovdje, svi žele pokazati što znaju, što su radili proteklih godina, tako da mislim da se to vidjelo i u ovom programu i vidim da je publika strpljivo gledala do kraja, na čemu im se zahvaljujem. Drugi dan manifestacija 6. književna Panonija nastavljen je u Hrvatskoj školi s književno-edukativnim i glazbenim programom. Kroz njezinu raznolikost i bogatstvo programa ona svjedoči o snazi književne riječi kao mosta koji povezuje ljude bez obzira na granice.